Najbolji način da uočite idiota je da pogledate tko je okrutan. Kad vidimo nekoga tko ne izgleda kao mi, tko ne zvuči kao mi, tko se ne ponaša kao mi, prva stvar koja nam prođe kroz glavu je strah ili osuda. Mi preživljavamo tako da smo sumnjičavi prema stvarima sa kojima nismo upoznati. U da budemo fini, mi potiskujemo taj životinski nagon i tjeramo naš mozak da ide drugim putem. Empatija i suosjećajnost su evoluirana stanja svijesti i zahtijevaju mentalni kapacitet da potisne naše ukorijenjene potrebe. Okrutnost je nekome način da stekne moć. Empatija i finoća uspoređuju se sa slabošću. Mnogi važni ljudi gledaju na ranjive ljude samo kao stepenice na putu ka vrhu. Ako se netko probija ovim svijetom sa znakovima okrutnosti, on je pao na prvom testu naprednog društva. I nikad nije natirao svoj životinski mozak da suspregne taj prastar instinkt I krenuo novim putem da prevaziđe te urođene strahove, jer nema mašte i kreativnosti koji kulturni ljudi imaju. Znači zaključak je, da je najčešće najfinija in najkulturnija oseba v sobi in najpametnija.